A mi ćemo sada nakratko u Njemačku. S nama je Srećko Matić sa Deutsche Welle. Javlja nam se, kao što je već postalo uobičajeno, sa promenade u Düsseldorfu. Srećko, dobar dan, dobrodošao naš program. Hvala na pozdravu, pozdrav svim gledateljima. Velika vijest jučer odjeknula je odmah u cijelome svijetu, vezana je uz Pfizerovo cjepivo, međutim cjepivo koje je na neki način, ako to tako mogu reći, itekako povezano i sa Njemačkom. Kakve su kod vas reakcije na te informacije, ali i koliko se u Njemačkoj raspravlja o načinu na koji će se, pokaže li se uspješnim, to cjepivo početi distribuirati? Prve reakcije su prepune oduševljenja, euforije, čak i u relativno povučenim znanstvenim krugovima. Izgleda da su rezultati koji su do sada ostvareni doista obećavajući. Postoji još uvijek jako puno otvorenih pitanja na koje treba dati odgovor. Treba vidjeti što će reći recenzije, treba vidjeti kako će to cjepivo doista djelovati na posebno rizične skupine. Da li se može ponovno zaraziti koronavirusom ili ne. U svakom slučaju, njemačke vlasti već neko vrijeme rade na planu cijepljenja. Iako nisu znali kada će biti proizvedeno i početi se distribuirati prvo cjepivo, postoje već planovi, znači od same logistike do centara gdje će biti obavljena cjepljenja. Njemački ministar zdravstva Jens Spahn inzistirao je da Europska unija sklopi taj ugovor, što je na kraju postignuto, kako bi rezervirala određenu količinu cjepiva. On je rekao da bi teško mogao objasniti njemačkim građanima da neko cjepivo koje zapravo proizvede njemačka firma, da neki drugi krajevi svijeta budu prvo cjepljeni, a ne Nijemci. Tu izjavu ja shvaćam iz dva aspekta. Kao prvo, naravno, političari moraju voditi računa o zdravlju svojih građana i zaštititi živote, na to ih obvezuje na koncu konca i njemački ustav. A drugi važan aspekt, po mom mišljenju, Njemačka ipak ide i u izbornu godinu i na taj način i Jens Spahn, koji dosta dobro kotira u vrhu njemačke politike, pokušava se naravno malo i profilirati pred njemačkim biračima. On je naime još uvijek u igri kao potencijalni kandidat iz Sjene, koji bi eventualno mogao čak postati i njemački kancelar. Međutim, Srećko, doista u ovom trenutku cijeli svijet dijeli optimizam priče o cjepivu. Koliko je realan rizik da se priča o cjepivu onda u jednom trenutku pretvori u planetarnu svađu? Pa ovaj potez Europske unije jasno pokazuje da se pokušalo ići u smjeru dogovora. Vidjeli smo i proteklih mjeseci, zapravo od početka te utrke za novim cjepivom, puno je firmi krenulo u tu utrku, nekoliko firmi iz Njemačke, sjećamo se i prije nekoliko mjeseci velike priče oko jedne druge njemačke firme koju je Donald Trump primio u Bijeloj kući i pokušao rezervirati to cjepivo, iako nije znao ni kada će doći, ni da li će ga biti, ni kako će ono izgledati. Znači, postoje i određeni nacionalni egoizmi. Vidjeli smo i u korona krizi, toga nije nedostajalo, da su čak i neke članice Europske unije u svojoj prvoj reakciji zapravo mislili samo na sebe, iako su neke druge članice Europske unije bile puno, puno gore situaciji gdje su ljudi masovno umirali. Sjetimo se priče sa sjevera Italije, dok su druge zemlje Europske unije koje tada nisu bile pogođene, među njima i Njemačka, zatvarale svoje granice i zabranjivale izvoz medicinske opreme, ljudi su u Italiji već počinjali masovno umirati. Znači, tih nacionalnih egoizama ni Europska unija nije na njih imuna. S druge strane, priča o Pfizerovom cjepivu zanimljiva je i zbog ljudi koji su sudjelovali u njegovom kreiranju, odnosno i dalje sudjeluju, i koji su dali možda i ključni doprinos. To je zapravo jedna priča o klasičnom onom filmskom američkom snu, ali na njemački način. Domagoj, radi se o dvoje djece turskih gastarbajtera, turskih doseljenika, koji su kao četverogodišnjaci, kao djeca u 4 godine došli u Njemačku sa svojim roditeljima, znači Özlem Çürücü i Uygur Şahin. To je dvoje znanstvenika iz Mainza koji su zajedno i pokrenuli ovu firmu BioNTech. Oni su i bračni par, oni su se vjenčali prije 11-12 godina, čini mi se. Znači, ljudi koji su došli u Njemačku kao djeca koji su ovdje prošli kompletno njemačko obrazovanje. Ona je zapravo kćerka jednog liječnika iz Istanbula i imala je zapravo taj privilegij od samog početka i pristup tom obrazovanju. Očekivalo se naravno kao liječnik da ima taj pristup. Međutim, on, Uygur Şahin, je dijete jednog običnog radnika. Njegov tata je radio na traci u Fordu, znači klasična gastarbajterska priča i priča o usponu od samog dna zapravo do samog vrha njemačkog društva. Dvoje ljudi koji su zapravo htjeli svijet revolucionirati s jednom drugom idejom. Oni rade već dugo vremena na lijeku protiv raka. Oni su htjeli revolucionirati borbu protiv raka i spasiti milijune ljudi. Sad bi ta revolucija mogla možda malo drugačije izgledati ukoliko se doista potvrdi da je njihovo cjepivo učinkovito i da stvarno na koncu pomogne milijunima, milijardama drugih ljudi.
Međutim, također dok s jedne strane iz Njemačke, odnosno njemačkih znanstvenika, odnosno znanstvenika koji su stasali u Njemačkoj, stižu ovakve optimistične vijesti, ni Njemačka nije imuna na prosvjede protiv mjera, odnosno prosvjede ljudi koji ne doživljavaju ili su izgubili povjerenje u one koji predvode borbu protiv ove epidemije. Taj protest se doista radikalizira. Protekli vikend smo mogli vidjeti i ono što se događalo u Leipzigu, gdje se okupilo oko otprilike 20.000 ljudi iz cijele Njemačke. To je bila opet dosta heterogena skupina ljudi, znači ne samo ljudi koji protestiraju protiv vladinih korona mjera, koji su na direktan način od njih pogođeni, ljudi kojima je možda ugrožena egzistencija, i sve to dovode pod znak pitanja i smatraju da vlada jednostavno pretjeruje sa svojim reakcijama i ugrožava doslovce živote i zdravlje ljudi. Znači ne samo ljudi koji obole od COVID-a, već i ljudi koji će doživjeti možda nekakva psihička oboljenja, ljudi koji su morali čekati na operacije zato što su pacijenti COVID-a bili preferirani u bolnicama i njih se liječilo prvo. Međutim, u tom protestu sudjeluju jako puno drugih ljudi. Znači tu su primijećeni i već mjesecima se povećava njihov broj i njemačkih neonacista. To su ljudi koji su pristalice takozvanih teorija zavjere. Znači dosta heterogena skupina. Organizatori kažu u svojim reakcijama da oni ne mogu znati, ne mogu kontrolirati tko će se sve priključiti njihovim protestima. To smo vidjeli i u Berlinu nekoliko puta tijekom ovog ljeta. To je istina da oni ne mogu kontrolirati ljude. Ne mogu znati tko će sve doći u protest. To se nikada zapravo nije dogodilo. I uvijek svatko može doći i sudjelovati na protestu što želi. Međutim, ono što oni nisu napravili, nisu se dovoljno jasno distancirali od tih ekstremističkih skupina koji se više pokušavaju prisvojiti taj protest kako bi radili i dalje na ostvarivanju svojih ciljeva. A ti ciljevi su domogoj na koncu konca protuustavni. Oni se bore protiv njemačke pravne države i zbog toga su i političari alarmirani. Međutim, po mom mišljenju, i država je napravila jedan veliki propust, pogotovo se to vidjelo sada u Leipzigu protekli vikend. Znači, ljudi koji svjesno krše ustav, ljudi koji krše pravila o okupljanju, znači sloboda okupljanja je garantirana uz određena pravila, na primjer da se nose maske, postuje se i ta distanca, oni to su svjesno kršili, napadali su novinari, napadali su druge ljude koji su bili protiv tog protesta. Na sve to policija zapravo nije baš reagirala, pravna država se povukla i to je zapravo fatalan signal kada se mnogi drugi građani u Njemačkoj pitaju zašto određena pravila vrijede za mene, a za njih ne. Slično pitanje postavlja se i diljem Europe, a to za sobom potencijalno vuče i sve manje spremnosti građana da osluškuju stručnjake i one političare koji dosljedno nastoje provoditi borbu protiv koronavirusa. Srećko, prije tjedan dana kad smo posljednji put razgovarali, drugčije je izgledala perspektiva SAD-a. Moram te zamoliti da sada prokomentiramo sve ono što se događalo posljednjih dana, odnosno kakva su očekivanja Njemačke od Joea Bidena i njegove administracije. Očekivanja su sigurno ogromna i već vidimo po prvim reakcijama službene vlasti, političara iz Bundestaga, da se zapravo oni trude suspregnuti se u tim svojim reakcijama kako bi zapravo prikrili oduševljenje i barem koliko toliko ostavili dojam neutralnosti i velikih očekivanja, ali pozitivnih očekivanja. To je naravno nema veze samo sa Bidenom, čini mi se već prvenstveno sa Donaldom Trumpom, da su jednostavno mnogi sretni što on odlazi, što će vjerojatno otići, što dolazi novi predsjednik koji će ipak polagati karte na suradnju s drugim državama, s drugim nacijama i s Evropskom unijom. Naravno, ne smije se ni očekivati da će Biden sada jednostavno zaboraviti taj America First i da će početi dijeliti okolo naljepnice, kako je rekao jedan komentator u Njemačkoj, Europa First ili Europe First ili Germany First. Neće ni Biden sigurno čestitati Angeli Merkel što je inzistirala na Sjevernom toku 2 i reći joj Angela samo nastavi uvoziti ruski plin jer je onako jeftiniji od našeg frackinga. To se sigurno neće dogoditi. Međutim, ono što se od Bidena u svakom slučaju očekuje je kooperacija. Znači sve ono što do sada nije bilo moguće kada se Amerika počela povlačiti iz svijeta i počet se brinuti samo o svojim vlastitim interesima. Donald Trump je naravno bio predsjednik iza kojeg se moglo sakriti. Europa, sve njezine unutarnje probleme nisu toliko bili vezani samo uz Trumpa, već svoje interne stvari. Europa jednostavno nije uspjela se konsolidirati za vrijeme Trumpa, on je bio idealan predsjednik da zapravo Europa pokaže i da se profilira kao ozbiljan igrač na toj međunarodnoj globalnoj sceni. To je upravo ono što je Angela Merkel naglasila u svojoj prvoj reakciji, da se raduje toj suradnji i obećala je odmah da će dati svoj doprinos, da će Njemačka dati svoj doprinos, znači sve ono što smo proteklih godina
često slušali obećanja, na koncu konca se ipak nije dogodilo da će Njemačka igrati i važniju, aktivniju ulogu na geopolitičkoj sceni. Međutim, jedan veliki problem je u Njemačkoj, što ulazimo u izbornu godinu, Angela Merkel se povlači, ne nazire se još uvijek ni jasan lider unutar njezinog CDU-a, odnosno Unije CDU-CSU, osoba znači koja bi mogla nju naslijediti na kancelarskoj dužnosti, i ovdje neki analitičari polaze od toga da dolazi vrijeme Emmanuela Macrona kao novog lidera u Europi, čovjeka koji polaže jednostavno karte na precizan rječnik i nešto je sasvim drugačijeg stila od Angele Merkel, koja je bila dosta poučena posljednjih godina, i on bi mogao doista igrati tu ulogu lidera Europske unije u idućim mjesecima, možda u idućim godinama, možda i naravno u suradnji s Njemačkom. To se barem ovdje očekuje da proradi ponovno ta osovina Paris-Berlin. Za sam kraj, Srećko, provjeravamo odjeke ponašanja Janeza Janše, koji je kao Pale sam na svijetu inzistirao na podršci Donaldu Trumpu, a i u posljednjim tweetovima, slično kao i njegov prijatelj s druge strane Atlantika, uvjerava javnost da je preuranjeno bilo čestitati Joe Bidenu. Da pače, otišao je korak dalje u raspravi sa slovenskom europarlamentarkom Fajon, iskoristio fotografiju koja se može protumačiti na mnogo, čini mi se, politički loših načina. Naime, poručuje da svatko treba razmišljati sam za sebe, i onda okačio fotografiju sa jednog nacističkog skupa neposredno prije Drugog svjetskog rata, na koji samo jedan radnik ne pozdravlja nacističkim pozdravom govornika. Naravno, onda se postavlja pitanje, ako Janša smatra da je on taj jedan, što onda poručuje tom fotografijom o svima ostalima? Janšin tweet je ovdje izazvao poprilično reakcije kao i ostatku svijeta. Pretpostavljam jednostavno da je tajming bio jako loš, možda da ga je tweetno u neko bilo drugo koje vrijeme kada je bilo neki drugih vijesti u svijetu, vjerojatno ga niko ne bi primijetio, ali on je došao u trenutku kad se zapravo u Americi ništa nije događalo, čekali smo satima, čekali smo danima da se nešto pomakne u toj utrci do tih 270 potrebnih elektorskih glasova, i onda dolazi Janša sa svojim tweetom, svi su ga primijetili i počelo se o njemu pisati u cijelom svijetu. Ovdje su to registrirali svi važniji, svi relevantni mediji, i pomalo sa podrugljivim tonom. Podsjeća se naravno i na Janšinu karijeru, podsjeća se na njegovu očaranost, da tako to kažem pod navodnicima, Donaldom Trumpom, znači ljudima koji žele ostaviti dojam da su jaki vođe, koji žele ostaviti dojam da su energični. Podsjeća se i na njegove brojne transformacije, podsjeća se naravno i na njegovu bliskost sa Viktorom Orbanom, mađarskim šefom države, podsjeća se i na činjenicu da on na jedan prilično ružan način pokušava gušiti slobodu medija u Sloveniji, da vrši pritisak i na pravnu državu, da svugdje vidi naravno sve komunističke protivnike, i podsjeća se i da je on nekada bio član komunističke partije u Jugoslaviji. U jednom kratkom članku Bild je čak rekao da Melanijina domovina čestita američkom predsjedniku Trumpu na reizboru, iako se tada još zapravo nije znalo što se događa i da li će on uopće ostati predsjednik. Vidjeli smo i dosta ljutitu reakciju Wolfganga Ischingera, šefa Minskenske sigurnosne konferencije, koji je dosta bijesno reagirao na taj Trumpin tweet, njegovim tweet. Vidjeli smo i brojne druge reakcije. Spiegel je čak napisao to u svom stilu, dosta duhovito i dosta precizno iz njihovog kuta gledanja. Znamo da Spiegel zapravo nikada nije bio veliki fan Donalda Trumpa. Za Janšu su u Spiegelu napisali slovenski Donald. Ukratko, Domagoj, kad bi mogao sažeti sve ove reakcije na Janšin tweeta, bilo ih jako brojno, postoje za naše slovenske prijatelje dvije vijesti, jedna dobra i jedna loša. Ovdje sad svi znaju gdje je Slovenija, a loša vijest, ako to mogu tako usudio bi se tako jednostavno bilancirati, to mišljenje o Sloveniji baš i nije najbolje. Hvala ti, Srećko, na ovoj analizi. Uživo iz Düsseldorfa s nama je bio Srećko Matić.